Održana je posljednja ovogodišnja sjednica Splitskog gradskog vijeća. Uz izvješće o košarkaškom klubu Split i rasprave o prometu, s nestrpljenjem se iščekivalo izglasavanje proračuna za 2014. godinu. Pred posljednju i najvažniju ovogodišnju sjednicu gradskog vijeća, gradonačelnik Ivo Baldasar je izjavio kako je svjestan da iznos predloženog proračuna za narednu godinu od preko 840 milijuna kuna grad nema, no ufa se u turističku sezonu. Vijećnica Marijana Puljak je izjavila kako neće podržati proračun ukoliko se ne prihvate amandmani koje će njena nezavisna lista predložiti. HDZ-ov vijećnik Tomislav Prljević je upitao gradonačelnika i njegove suradnike u kojoj su fazi projekti koje su najavljivali u predizbornom programu. Zanima me što je sa statusima ovih projekata koje ste vi u predizbornoj kampanji spominjali, znači uređenje gradnja željezničkog i autobusnog kolodvora, znači uređenje parkinga i ostalih pristupnih cesta, ona premještanje prometove garaže i vatrogasnog doma. Onda što je sa projektom gradnje velikog kongresnog centra? Odgovorila mu je dogradonačelnica Ida Batarello rekavši kako su u proračunu za iduću godinu sadržani samo najhitniji projekti. Sami rokovi realizacije ovise o zakonskim rokovima. Moram vam reći da sam zatražila od službe da mi se popišu rokovi za pojedine projekte, za pojedine faze i došli smo do jednog poraznog rezultata koji kaže da se zakonski rokovi znaju kretati do 1500 dana za pojedine faze. Ukoliko ćemo biti legalisti i poštivati zakon, morat ćemo poštivati ovakve rokove do momenta dok se oni ne promijene. Sjednica se nastavila raspravama o prijedlozima programa koja je prethodila točki o proračunu. Vijećnici su u programima predlagali niz amandmana, od kojih je većina imala istu sudbinu. Da li predlagatelj prihvaća ovaj amandman? Amandman se ne prihvaća. Stavljam amandman gospodina Milića na glasovanje. Tko je za ovaj amandman? Dobro. Utvrđujem da amandman gospodina Milića nije prihvaćen. Luka Podrug je tražio da se nezaposlenima dodijeli barem 300 kuna božićnice. Zbog tehničkih poteškoća pri provedbi, dogradonačelnica je predložila da se 150 kuna dodijeli kao božićnica, a drugih 150 u idućoj godini kao uskrsnica. Vijećnici su taj prijedlog prihvatili. Do pauze su vijećnici obradili tek 4 od 28 točaka dnevnog reda. Pred raspravu o proračunu Petar Škorić je izjavio kako koalicija Hrvatskog zajedništva neće podržati proračun. Ukoliko se ne prihvate njihovi amandmani, pri istoj odluci ostala je i Marijana Puljak. Do zaključenja ovog priloga o proračunu se još nije glasalo.